Ó, se o Preslinka falar. Zahvalio bi se Pixelu na ovoj predivnoj fotografiji. Sigurno će ostaviti doma lijepo da me podsjeća na ove lijepe trenutke iz Pariza i na naše treće zlato, četvrtu olimpijsku medalju. Stvarno evo što duže vrijeme prolazi i sve više sam svjestan toga i sigurno će mi biti lijep podsjetnik. Evo, meni je čast da svjedočim i ovjekovječujem fotografijom najveće uspjehe hrvatskog sporta na najvećim svjetskim pozornicama uz vrhunske sportaše kakve mi imamo i kakve vrhunske rezultate postižu. Fotografije lakše napraviti u lakšom poslu.